Silvio šesto, uhvati mi plavog medu. Svemir za svoj peti rođendan od kume je na dar dobio plavog medu. Plavi medo bio je prekrasan, imao je plavu svilenu mašnicu oko vrata, boje ljetnog neba bez oblačka. Tijelo mu je bilo mekano i nježno poput maslačka, a njuškica mila tako da bi se svatko na prvi pogled zaljubio u njega. Mama Tuga se smijala jer joj je kuma Đurđa priznala da je i ona sama po sebi kupila istog takvog medu. Nije odoljela, rekla je. Ne može si pomoći, dodala je. Kuma Đurđa je poput djeteta, rekao je tata, jer tko bi u ovim godinama spavao kre igračke, a kuma Đurđa je priznala da je noću čuva plavi medo položen na njen jastuk. Plavi medo bio je zapakiran u prozirni celofan i kad ga je svemir zagrlio ručicama, a potom s njega e, htio skinuti prozirnu zaštitnu, zaštitu, mama je poskočila i rekla Stani, Nemoj, neka ostane u tome, vidiš kako je nježan. Pokupit će brzo svu prašinu iz kuće. Semir se rastužio, no poslušao je mamu i igrao se s medom u celofanu kao da se ništa nije dogodilo. Samo što taj celofan pri svakom pokretu šuš kao i zagrljaju šuškao i šuškao šuš, šuš, šuš. Svemir je gledao tatu Gorana misleći kako će baš on nagovoriti mamu da mu dopusti skinuti s njegovog mede prozirnu foliju. No ni tata, a ni kuma Đurđa nisu rekli ništa što bi moglo smekšati mamu. Kasnije su se svi častili, mama je iz kuhinje donijela tortu, Svemir je otpuhao svojih pet svječica i prije nego li je otišao u postelju stavio plavog medu na policu iznad kreveta. Neka, sam je sebi govorio svemir i sam je sebe tješio. Moj plavi medo je svemirac i on mora biti u svemirskom odijelu jer ne podnosi naš zrak. I pritom je tužno udahnuo i izdahnuo i zaspao. Svako jutro, čim bi otvorio oči, svemir bi nježno gurnuo prstiću medu, no ona strašna folija samo je šušnula šuš, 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 a medo ispod nje djelovao je uvijek dalek, baš kao svemirac. Jednom je kad je imao virozu svemir bio na rubu da odmota plavog medu. Čak se onako šmrkav i u temperaturi došuljao do kuhinje i uzeo čačkalicu kako bi barem probušio dio prozirna celofana. Možda medo ipak e, treba zraka, možda nije svemirac. Pitao se i odšulja u sobu s čačkalicom u ruci. No u trenutku kad je htio probušiti tu groznu prepreku do njegova mekana pliša, u sobu je ušla mama s lijekovima i toplim čajem. U pokušaju da na celofanu naprave rupicu u čemu ga je mama osujetila, plavi se medo nagnuo prema rubu police. Pazi, Svemire, pašće ti medo na glavu, rekla je mama, ostavila čaj i lijek na tanjuriću pokrećaja, Ispravila medu te se vratila u kuhinju. Svemir je gledao medu dok je u desnoj ručici ispod popluna skrivao čačkalicu. Tu je noć sanjao kako trči livadicom s plavim medom. U jednom trenutku nije više mogao razlikovati nebo i medu. Grlio ga je čini, i čini se da su zajedno letjeli a to zna po tome što im se pridružila jedna lastavica koje nije bilo ni malo čudno što e, leti dječak i medo, već dapače, letjeli su zajedno dugo i veselo. Kad se probudio, Semir je još osjećao kako mu vjetar prolazi vlasima. Pogledao je svog plavog medu u celofanu. Uopće nije izgledao kao da je letio s njim. Izgledao je kao i uvijek, kao da se nije pomaknuo s mjesta. Kad je Svemir slavio šesti rođendan, rodbina se skupila u dnevnoj sobi i sve igračke s kojima se Svemir igrao nalazile su se u ladici ispod televizora u dnevnoj sobi. Osim plavog mede, kad je pitao mamu može li konačno skinuti omoc plavog mede, sve misleći kako će mama za rođendan popustiti, Mama se sjetila kako je i ona imala jednu lutku koja je cijelo vrijeme sjedila na polici ormara i kako joj mama i tata nisu dopuštali da se igra s njom da je ne bi pokvarila. Hmm, pitao se Svemir, kako se može pokvariti plavi medo? Može se samo zaprašiti, kako mama veli, a i nije rijetkost da mama neke njegove igračke opere u perilici pa su opet kao nove, sve igračke otvorio. Sa svim se igračkama igrao. Samo taj plavi medo. A onda su jedne nedjelje. Na jedan nedjeljni ručak nakon dugo vremena stigli stric Bartol, strina Lola i njihova kći Modrana. Svemirova se strična. Modrana je napunila pet godina i bila jedna od onih djevojčica koju je baš sve zanimalo. Nakon pet minuta, prije li su počeli srkati juhu, mala Modrana isprevrtala je sve ladice u dnevnoj sobi. Strina Lola jedva ju je smirila i posijela za stol i stalno je opominjući zadržala do kraja ručka. Nakon ručka odrasli su odlučili piti kavu i pričati, a Svemira i Modranu poslali su u Svemirovu sobu da se igraju. Modrana je skakutala i usput porušila vješalicu s pet kaputa, dvije jakne i tri šešira. Strina Lola bila je ljuta, pa je zaprijetila mašući kažeprstom kako neće dobiti niti jedan kolač ako se ne smiri i ne upristoji. Nažalost, Modrana je čini ušla u Svemirovu sobicu, doslovno poletjela prema plavom medi, zgrabila ga objema ručicama i oslobodila ga onog celofana koji od silna stajanja nije više bio onako proziran kao onog dana kad je ušla u Svemirovu kuću i srce Šuš, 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 začulo se, a svemir nije ni stigao upozoriti Modranu kako se plavi medo ne smije odmatati. U trenutku Modrana je grlila plavog medu i nije se od njega odvajala. Grlila ga je cmakala, vukla za uši prstićima, kuckala po staklenim očima i okretala i vrtjela njegovim repom kao da je propelela. Svemir ju je molio da mu vrati plavog medu jer osim što je to bio njegov medo, ovo je bila izuzetna prilika da ga prvi put onako zapravo dodirne pomazi da prođe ručicama kroz njegov mekani pliš. Ipak, ništa od toga nije se zbilo. Modrana ga je držala tako čvrsto kao da se prilijepila uz njega ili on uz nju. I kad je Semirova upornost skoro pobjedila, uz malo zrno lukavosti, a skrenuo je pozornost i na svoje ostale igračke, modranina mama zazvala je djevojčicu na kolače, a podrazumijevalo se da zove i Svemira. Bez ikakve namjere da ga ispusti, modrana je sjela za stol, čvrsto držeći plavog medu u rukama. Pojela, pojela je čak dva kolača, ne ispuštajući ga. Svemirova mama, vidjevši kako djevojčica grli plišanog medu, a vidjevši da ga više ne prekriva zaštitni celofan, kimala je glavom pa njihala njome lijevo i desno, a napokon ju je upitala zbog čega toliko čvrsto stišće medu, ne bojili se da će ga zagušiti. Vidio je i svemir da se mama brine što će biti s medom, jer djevojčica mu je i dalje zavrtala repom, vukla ga za uši i bola prstićima u oči i tijelo. Semiro je to dojadilo i veselio se vremenu kad će gosti otići i kad će konačno dobiti u ruke svog plavog medu, odmotanog, mekog svojeg. Utonuo je te misli kao pliš i skoro pao sa stolca. Ne, vikala je Modrana, ne dam medu, hoću medu. I bez obzira na to što su i teta Lola i stric Bartol govorili djevojčici da nije lijepo i pristojno uzimati igračke u gostima, Modrana je toliko vikala i toliko stiskala medu da je Svemirova mama na kraju popustila, a sve da se mala smiri. Dobro, uzmi medu i onako se dugo nismo vidjeli pa ti nismo kupili ništa za prošli rođendan. Svemir je bio nesretan. Krupne su mu suze natapale jastuk, a tamo gdje je do sad stajao njegov medo stvorila se tako gusta praznina koju on jednostavno nije mogao shvatiti. Zaspao je mokrih očiju ljut na mamu i tatu, na modranu, na cijeli svijet i tada je posljednji put sanjao svog plavog medu kako oslobođen stege celofana, ali i tužan bačen u kut modranine sobe samuje. Neko su vrijeme roditelji Semiru tražili istog takvog plavog medu po svim dućanjima. Imate li možda plavog medu? Imate li plavog medu? Oprostite, vidimo imate puno igračaka, a imate li možda medu plavog? Ponavljali su pitanja i mama i tata po e, baš svim trgovinama igračaka, pa čak i onima u kojima su igračke rijetko prodavali, u onima u koje bi roditelji otišli jednom mjesečno po hranu. Nemamo, glasio je odgovor. Nažalost, ni kuma Đurđa više nije imala plavog medu. Meka srca darovala ga je malom susjedu, čiji roditelji nisu imali novca za kupovanje igračaka, pa kad se dječak do tada igrao, tako što bi na papiru crtao svakojake likove i potom ih izrezivao škaricama. Kupili su roditelji svemiru i plišanog mačka i plišanog slona, majmuna nosoroga, klokana i psića, pa čak i jednog plavog plišanog medu. Ali taj plišani medo nije bio onaj plišani plavi medo. To što taj nije bio u celofanu i što ga je mama odmah odmotala nije puno pomoglo. Svemir je bio neutješan i više se uopće nije želio igrati igračkama. Bacio se na čitanje i čitao slikovnice što je u jednu ruku bilo dobro, no druga svemirova ruka bila je prazna kao i srce. Dostajao mu je njegov semirac, plavi medo, njegov plavi medo. Mnogo je godina prošlo od toga. Svemir je odrastao, pročitao sve slikovnice i sve knjige koje su napisane. Završio sve škole koje je trebalo završiti. Zaljubio se u prekrasnu olinku, oženio, ocelio i dobio predivna sina Kuzmu svake bi nedjelje solinkom i kuzmom odlazio na nedjeljni ručak roditeljima i baš svake nedjelje bacio pogled na ono prazno mjesto gdje je nekad davno mirno čuvao njegove snove plavi medo soba je ostala ista njegova majka čuvala je sve njegove ostale igračke brdo predivnih slikovnica i mali se kuzma volio igrati u njoj čitati i uživati jedno je ljeto jedne nedjelje mali Kuzma s roditeljima, bakom i djedom išao na sajam. Šetali su sajmom, gledali ljude kako maste brkove pečenjem, djecu kako uživaju na vrtuljku, pritom radosno vrišteći od uzbuđenja i kako jure električnim autićima namjerno se sudarajući. Bilo je tu svakakvih stvari, pa čak i jedna velika papiga koja baš i nije bila raspoložena da je trenutni vlasnik ikome proda. To se odmah vidjelo jer nije htjela govoriti i kad god bi je se netko približio, to je kretala glavu na drugu stranu. A onda su tata Svemir, mama Olinka i mali Kuzma ugledali mali stakleni izlog pun plišanih igračaka. Trebalo je samo ubaciti u utor pokraj izloga par novčića i veliki bi se željezni pauk iznad plišanaca pokrenuo spreman uhvatiti plišanu sovu, macu, hobotnicu patkicu velikog morskog psa ježića kornjaču i medu da između mnoštva igračaka spletani hvatač moga uhvatiti i medu plavog medu pred svemirom je iza staklenog izloga stajao baš isti onakav medo kakvog je davno imao i nikad ga nije prežalio Svemer je ubacio novčiće, željezni pauk se pokrenuo i hvatanje je počelo. Znao je što želi uhvatiti, ali kad je čuo Kuzmu da viče i podriga riječima uhvati mi plavog medu, uhvati mi plavog medu, znao je da mora, da svakako mora uhvatiti plavog medu. Prvi pokušaj nije uspio, nije uhvatio ništa. Kuzma je sagnuo glavicu, a i Svemeru nije bilo svejedno. Ubacio je još dva novčića i uhvatio plišanu patkicu. Kuzma je zagrlio patkicu, no odmah ju je potom predao mami i rekao da će ta patkica biti za njegovu seku kad se rodi. Treći put Svemir je ubacio dva nončića i prisjetivši se svog djetinstva, mirnim i preciznim hvatanjem usmjerio onog željeznog pauka prema plavom mediji. Hop, pauk je svojim željeznim nožicama opgrlio medinju njuškicu i hop, za trenutak plavi i medo bio u kuzmenim ručicama. Kuzma je grlio plavog medu, Svemir je grlio Kuzmu, a mama i Svemira i Kuzmu. Čiča Mića, gotova je priča. Za vas je priču pročitala knjižničarka Tatjana Petrec.